Zalagaću se ispred stranke, a i ako budem izabran kao kandidat, za ono što je gorući problem jeste vodosnabdijevanje općine Zavidovići, koji je apsurd da nemamo vode, da su redukcije, a grad je na tri rijeke. To će biti prioritet. U drugom prioritetu zalagat ćemo se da kontrolišemo vlast koja netransparentno troši sredstva od poreskih obaveznika. Općinsko vijeće do sada nije imalo razuma i sluha da podrži inicijativu za kontrolu takvih sredstava koji je općinski načelnik svojim zaključcima dijelio mjesnim zajednicama. Također ćemo se zalagati za robne rezerve koje su u ovim trenucima veoma bitne za naše građane. Tražit ćemo i zalagati se da se javnim interesom, javnim dobrom proglasi vodovod naše općine Zavidovići. Razloga za to ima puno. Posebno ćemo se zalagati da se transparentno i ravnomjerno troše sredstva na cijelu opštinu, što do sada nije bio slučaj. Posebno ćemo isticati grad koji mora oskakati od ostalih naselja. Pozivam birače općine Zavidovići da glasaju za Narodnu stranku Radom za boljitak i za naše kandidate.